Ivica Puljić čeka nas u Vašingtonu. Spomenuli smo u ovom prilogu brojke Ivice, čini se, nisu naklonjene Hillary Clinton. Šta kažu najnovije ankete? Nisu naklonjene i to. Nimalo, premda treba vidjeti koja je anketa, koju je radio i tako dalje, je li to ozbiljno ispitivanje javnog mnijenja. Danas se diglo dosta prašine ovdje u američkoj javnosti među medijima, jer su CNN i ORC napravili jednu anketu među 1000 ispitanika i ustanovili su da među vjerojatnim glasačima, dakle ne među ukupno registriranim, nego među vjerojatnim glasačima, da Trump ima 45% potpore, do Hillary Clinton ima 43% potpore, što je ovako zvučalo šokantno, jer smo samo prije nekoliko dana viđali veliku prednost Hillary Clinton. Međutim, čak i ta anketa, kada se pogleda ukupan broj registriranih birača, odnosno glasača, ukazuje na to da Hillary Clinton ima prednost ovoga puta 3%. Druga velika anketa koja je rađena na uzorku od 70.000 ljudi i moraju se doista vjerovati, to je Washington Post i NBC, kažu da Hillary Clinton zapravo ima na nacionalnoj razini prednost od 6% među registriranim glasačima. U svakom slučaju, sve je ovo alarmantno za kampanju gospođe Clinton, koja mora promijeniti smjer, koja mora uvjeriti Amerikance da mogu vjerovati demokratskoj kandidatkinji. To je zadaća od koje se zasigurno ne smije bježati i ključna je za sve ono što Hillary Clinton čini. Zanimljivo je i ovo. Hillary Clinton gubi svoje glasove i među biračima i među elektorima, ali ti glasovi zapravo ne prelaze Donaldu Trumpu. On stoji na starim postocima, njegovi se postoci ne podižu. 43% je imao do prije 15 dana. Što se tiče elektora koji biraju američkog predsjednika, ne zaboravite, ne biraju predsjednika, dakle, građani, nego elektori. Među elektorima Hillary Clinton stoji mnogo bolje. Ona ima potporu 272 elektora, Donald Trump 174, dok je 92 još uvijek u nekoj sivoj zoni, ne znaju što i kako da učine. Samo još jedna brojka, znam da ih je puno. Samo do prije nekih 15 dana Hillary Clinton je imala, znači negdje prošli mjesec, imala potporu od 288 elektora, što znači da ih je u nekih 15-16 dana izgubila 16 koji nisu prešli na stranu Donalda Trumpa, jer on imao isti broj i prošli mjesec i sada, nego stoseru u toj takozvanoj sivoj zoni, ne znaju kome će dati svoj glas. Svi žele zgrabiti tu sivu zonu. Na šta će se fokusirati štabovi dva kandidata u nastavku kampanje? Pa evo, već smo rekli za Hillary Clinton, to je svakako, to se mora, ona mora to učiniti, njena kampanja mora to učiniti, uvjeriti glasače da joj se može vjerovati. No, to će ići vrlo teško usred ovih silnih skandala oko e-mailova dok je bila državna tajnica, te zbog njene povezanosti sa fondacijom njenog supruga. Svaki dan izlazi jedna pa druga informacija. Pri tome WikiLeaks najavljuje da će uskoro objaviti nove informacije koje će nanijeti štetu njenoj kampanji. To je ono što ona mora učiniti i sada će se možda malo i više i fokusirati na dojuče savezne države koje su njoj bile vrlo daleke, poput Teksasa recimo na jugu, koji je uvijek bio republikanski. Sada se ona i Trump tu potpuno izjednačeni. S druge strane, Trump mora uvjeriti američke glasače i elektora da je on ozbiljan kandidat, da je čovjek koji može biti predsjednik, što da sada Amerikanci doista ne vjeruju i ogroman broj zapravo Amerikanaca smatra da je Hillary Clinton bolji kandidat od Donalda Trumpa, samo što jednostavno je pitanje da li su to registrirani glasači, da li oni žele izlaći na izbore kada se rade ove silne ankete. Donald Trump inače je neočekivano, kao što Hillary Clinton bolje stoji nego što se očekivalo na jugu, dobro stoji na srednjem zapadu u saveznim državama Illinois, Indiana, Wisconsin i Ohio, koji je vrlo važan. To su države gdje postoje velike industrije, veliki poslovi, gdje su ljudi izgubili mnogo radnih mjesta, osjećaju se odbačenim i žele povratak radnih mjesta koje su se negdje zagubila u Meksiku i u Kini. Pratimo i dalje nastavak kampanje uživo iz Vašingtona, Ivica Puljić.